Dugačke kolone Srba koji žele napustiti Hrvatsku na istoj se cesti susreću s vojnicima Hrvatske vojske koja odlazi sa svoje zadaće, dijeleći im pritom hranu i napitke. I međunarodni promatrači su srećom nazočni. Tu je i srpski pukovnik Čedo Bulat, do jučer zapovjednik 21. kordunskog korpusa koji se predao našim snagama. Oslobođeni su i svi srpski vojnici. Ali prema svom Topuskom žuri i Milan Abramović, načelnik općine, i nagovara Bulata da ostane. Sada smo negdje saznali ovdje, ali sve informacije moramo provjeravati, da su i vaši vojnici koji su se predali sada slobodni građani, da oni već odlaze. Ali jeste, general Stipić je to garantovao i jednom tačkom u sporazumu koga smo potpisali je donešena takva odluka, znači da i oni mogu ili ostati ko hoće ili da idu van ove teritorije. Ja sam htio ovo reći, da ovi ljudi koji žele ostati u Topuskom, čim se uspostavi naša civilna vlast, onda mi preuzimamo brigu o njima i mogu ostati, neka se drže onoga, mi ćemo se držati sigurno, da poštivaju na Hrvatsku državu, a mi ćemo njih poštivati kao građanine Hrvatske države. Jeste li vidjeli da Hrvatska vojska ovdje u ovom konvoju daje hranu vašim sugrađanima? I vaša vojska i UNHCR. Tu je i naš general pukovnik Petar Stipetić, te sisačko-moslavački župan Đuro Brodarac. Idemo sada konačno u Topusko. Župane, nakon 4 godine, čestitam generale, ovdje da se uvjekovjeti, generale, kakav ta Hrvatskoj vojski. U samome gradu skupina Srba koje žele ostati. Gradonačelnik im upravo i to nudi, kao što je i obećao predsjednik Tuđman, a sutra će se uspostaviti civilna vlast, već danas grad je preuzela policija. Kogod želi ostati tu, mi ćemo već sutra biti ovdje i dajemo mu garanciju, ali pod uvjetom normalno da nije nikakvih zlodjela radio i da ostane tu. Šta je sada? Hoćeš ti ostati tu ili ti ideš u nekuda? Ja ostajem.